U kući susreta Tabor, mali tečaj kršćanstva, Kursiljo slavi 50 godina prisutnosti u Hrvatskoj. Vaša radost u jednostavnosti i ljubavi potvrđuje koliko je važno držati se za ruke, hodati zajedno, podržavati jedni druge i ne klonuti duhom u najtežim trenucima. Poručuje apostolski nunci Giorgio Lingua. Kursiljo je nastao kao plod progonstva i mučeništva Katoličke crkve u Španjolskoj koje je prouzročio španjolski građanski rat. Duhovno obnoviti društvo promjenom pojedinca. Već pola stoljeća misija je laičkog pokreta Kursiljo. Od radosne vijesti dobiti radosne ljude koji će svjedočiti svoju vjeru, ističe velečasni Vrane koji se s Kursiljom upoznao u Beču. Tako je prenošenje u Kursilju vjere više prenošenje iskustva s Bogom nego li učenje o Bogu. Vjeronauk je pitanje znanja, ali vjera je pitanje srca, pitanje odnosa. I vidio sam da se ti odnosi mogu podijeliti i da dijeljenjem tih iskustava mi međusobno postajemo međusobno bliži. Kursiljo je omogućio susret sa živim Bogom za preko 40.000 duša, od krizmenika, srednjoškolaca i studenata do obitelji. Postala sam suradnik 2020. godine kad sam došla na faks u Zagreb i evo tada ja idem na krizmeničke tečajeve animirati jer jednostavno toliko toga sam dobila preko Kursilja i preko tog tečaja da moje srce gori i jednostavno ne mogu to zadržati za sebe nego stvarno želim to širiti dalje na te krizmenike kojima ja idem. Osim što me obogaćuje ta duhovna obnova i sama priprema za duhovnu obnovu, meni to znači jer sam ja tamo stekao prijatelja za cijeli život. Svi smo svjedoci koliko je i brak i obitelj u potrebi, koliko se brak napada i koliko je zapravo teško to živjeti. Međutim, ne mora biti teško jer Bog nije zamislio da bračni život kao težinu, već kao radost. Tako da, evo, trudimo se u tom smjeru i razvijati rad sa obiteljima i bračnim parovima. Prije 15 godina osjetili su težinu koju hrvatski branitelji nose u svojim srcima i počeli za njih organizirati tečajeve. Jedan veliki broj branitelja je imao i suicidne misli. Evo, neki od njih su nekoliko puta dolazili na taj tečaj i što su češće dolazili, što su više upijali Krista, svakodnevne euharistije, poticane na molitvu, na čitanje Svetog pisma, sve manje crnila bilo u njihovoj duši. Zlatni jubilej ovjekovječili su monografijom koja kroz osobne priče i svjedočanstva donosi sve plodove Kursilja, te novim molitvenikom. Sva blaženstva su pisana u formi psaltira i sve naše teme, svećeničke i laičke, pisane su u formi psaltira. Znači, slavi se Gospodin. Tek kad ga slavim, mogu ući u iskustvo da sam ja kraljevna, ne neki prosak, molim te Bože ovo, molim te Bože ono. Od prvog tečaja u Samoboru Kursiljo je oplemenio zajedništvo mnogih župnih zajednica te donio obilje radosti i milosti crkvi. Prisutan u svim biskupijama preko svojih suradnika omogućuje mnogima skinuti teret koji nose kako bi sebe i druge gledali drugačije.